Cijene gledateljice, poštovani gledatelji, dragi hrvatski branitelji, lijep pozdrav poštovanje iz studija televizije Jadran. Mi smo na prvoj crti obrane domovine Hrvatske. Ovo je 177. emisija. Večeras ćemo pričati o ulozi pripadnika Ministarstva unutarnjih poslova u Domovinskom ratu, o 115. brigadi, ali i o udruzi hrvatskih ratnih veterana iz Kaštela. A sve je to u liku jednog čovjeka, a on je Ivan Bazina, ratni pripadnik Ministarstva unutarnjih poslova 115. brigade i predsjednik udruge, kao što sam rekao, iz Kaštela. Ivan, je lijep pozdrav, poštovanje. Hvala vam što ste večeras s nama, što ste došli iz vaših Kaštela, iz Kaštela Sućurca. I evo, želim vam ugodno boravak ovdje u studiju Televizije Jadran i vjerujem da ćemo kroz ovih pola sata uspjeti malo dočarati kako je to izgledalo tih ratnih 90. godina. Lijep pozdrav i dobrodošli. Dobroveče vama, gospodine Verblatoviću, što imate tu emisiju i naši članovi, znači iz udruge Hrvatskih ratnih veterana, to redovito pratimo, a ujedno bih se zahvalio vama i čitavoj Televiziji Jadran koja je sve to popratila i koja uvijek prati nas kao udrugu, a isto tako i vašu emisiju na prvoj crti. Da, hvala lijepo Ivane. Ja sad predlažem da pogledamo kratak prilog što smo ga snimili na izbornoj skupštini koja je nedavno održana u prostorijama vašeg grada gdje ste vi ponovo imenovani za predsjednika udruge u vašem mandatu. Pa nakon tog kratkog priloga od 4 minute vraćamo se opet u studiju. Izborna skupština kaštelanskih hrvatskih branitelja je održana u prostorijama Kaštelanske gradske uprave. Nakon himne te minute ponosne tišine za sve poginule kaštelane u Domovinskom ratu, nazočnima se u pozdravnom govoru obratio predsjednik Ivan Bazina. Zahvalio se na dosadašnjoj kvalitetnoj suradnji, a potom je taksativno nabrojio trošenje sredstava u proteklom razdoblju. Nakon jednoglasno prihvaćenog financijskog plana pristupilo se glasovanju o budućem predsjedniku ove ugledne kaštelanske udruge. Kao jedini kandidat Ivan Bazina će u narednih 5 godina obnašati dužnost predsjednika, a skupštinari su ga ocijenili vrijednim i marljivim čovjekom te istinskim domoljubom. To meni je iznimno velika čast što sam ponovo izabran za predsjednika udruge Hrvatskih ratnih veterana i hvala svim članovima na povjerenju i nadam se da ću kroz rad koji sam dosta radio, da će od sada biti još bolje i bolje u suradnji sa svim braniteljskim udrugama na području grada Kaštela pa i Splitsko-dalmatinske županije. Bazina je istaknuo odličnu suradnju sa brojnim udrugama, a na poseban način sa vukovarskim braniteljima. Istina, vrlo sam ponosni na našu, ne znam kako bih rekao, veliku odanost gradu heroju Vukovaru, braniteljskim udrugama iz grada heroja kojeg posjećujemo svake godine. Nadam se da ćemo i ove godine jednom, ako ne i dva puta, biti tamo i biti sa njima skupa u bilasku i odavanja počasti svim poginulim hrvatskim braniteljima na području grada Vukovara. Jednoglasnom odlukom skupštinara za dopredsjednika je izabran Damir Rajčić, koji je u svom kratkom obraćanju istaknuo da je ova uloga za njega veliko priznanje te da će je časno i dostojanstveno obnašati. Pa u svakom slučaju, nakon ovih proteklih 5 godina, udruga je počela sa kvalitetnim i dobrim radom od kad je na njeno čelo došao gospodin Ivan Bazina i meni je izuzetna čast, ujedno i obaveza i odgovornost da budem uz njega kao njegova desna ruka. Mi smo, koliko znam, predsjednik je spomenuo Vukovar, pored naših putovanja u Vukovaru došlo je i do poznanstva veterana HNK Jadran i veterana Vukovara, tako da će nam veterani Vukovara gostovati sad za dan grada ovdje u našim Kašteljima. Kažemo na kraju da je dosadašnji dopredsjednik Branko Radačić postao tajnik ove udruge, a za rizničara je izabran Ante Brčić. Evo ga, gospodine Bazina, pogledali smo kratak prilog, novi mandat, novih 5 godina, šta kažu skupštinari, šta kažu hrvatski branitelji iz vaše udruge? A šta reći, eto, oni su izabrali kako su izabrali. Nadam se da sam izabran iz razloga zato što se je primijetio rad čitave udruge kroz ovih 5 godina do sada i dali su povjerenje i napravili smo dosta toga kroz ovih 5 godina, a nadam se isto tako da ćemo dalje raditi još bolje, to naglašavam, još bolje uz pomoć novih, znači do predsjednika udruge, novih ljudi koji su izabrani u vodstvu udruge i da ćemo
sve napraviti da Udruga Hrvatskih ratnih veterana grada Kaštela bude još bolja od nego što je bila do sada, posebno što se tiče grada Kaštela i Da, Ivane, za kraj ćemo ostaviti par samo minuta o vašoj udruzi. Ajmo mi na onaj ratni dio, cijela jasno emisija ima tu taj smisao, pričamo o Domovinskom ratu. Ajmo samo kratko na brzinu, par rečenica, vaš ratni put. Kada je započeo i gdje ste došli? Ovako, ja sam se prijavio, znači, kao prvi hrvatski redarstvenik, znači 89. godine, da bi došao 90. godine u Zagreb. Iz Zagreba smo bili u Valbandon, iz Valbandona smo opet vratili se u Zagreb. I eto, sticajem okolnosti, volja, želja, snaga, to je ono što je krasilo nas. Nas 400 koji smo bili skupa. Mi smo bili svi ko jedan, ko braća. Znači, niko nije, bilo nas je iz svih krajeva Hrvatske. Svih krajeva Hrvatske, i to je nešto što niko to ne može, toliko doživi, ja sam rekao, toliko doživi. To riječima ne možete opisati. Da, i samo Ivane da dodamo, vjerujem da se slažete, nekima, nažalost, i neće biti drago, ali mi moramo pričati istinu, ne samo iz Hrvatske, bilo je dosta ljudi iz Bosne i Hercegovine, Domoljuba, koji je također se uključila u redove i MUP-a i poslije i u gardiju, i gardijske brigade, a evo, nažalost, i danas poneki političari stavljaju upitnik na njihov domovinski rat i na njihovu pomoć iz Hrvatske. To je ono što sam, malo ste me prekinuli, pa sam ja mislio to napomenuti, ali dobro da ste to napomenuli. Znači, ne samo iz čitave Hrvatske, nego iz Herceg Bosne. Bilo je toliko ljudi koji su ostavili svoje kuće, svoje žene, svoju djecu i došli su tamo gdje su došli. Znači, da, došli su Ivane, redove. Nakon sudjelovanja u redovima Ministarstva unutarnjih poslova, vi ste bili pripadnik 115. brigade nakon toga? Točno. Bio sam pripadnik 115. brigade. Dragovoljno sam se javio nakon odlaska iz MUP-a. Dragovoljno sam se javio jer su tražili ciljača na tenku. Znači, falilo je, ljudi je falilo koji su stručni za te stvari. I ja sam, s obzirom da sam u bivšoj onoj vojsci bio obalno topništvo i bio sam zapovjednik voda, i ja sam se javio i primljen sam, i eto, od 94. godine do kraja rata bio sam na južnom bojištu kao ciljač tenka. Eto, imao sam čast i priliku, znači čast i priliku upoznat, Bog mu dao pokoj, našeg generala Bobetka. Ajmo, Ivane, ostavi to za kraj emisije. Ajmo mi na početak ono što ste spomenuli. Što vas je ponukalo da obučete odoru pripadnika Ministarstva unutarnjih poslova, i kakvi su ti prvi trenuci bili kada ste dolazili u tu postrojbu? Pa, s obzirom da su početci bili jako teški. Sam je ustroj. Znači, dva puta sam dolazio u policijsku upravu Splitsko-dalmatinsku u zgradu da bi se javio kao redarstvenik. I dva puta sam vraćao nazad da oni ne znaju šta je to. Da oni ne primaju nikoga. To je bilo 89. godine. Da bi došao treći put, i treći put neću imenovati nikoga, ali činjenica je jedna da taj koji je radio na porti, na ulazu, je bio pripadnik srpske nacionalnosti i kasnije je pribjegao i otišao sa Ukrajinu. Znači, da, nije jedini. I eto, ja sam prijavio se i 89. godine smo bili čak na osiguranju. Na osiguranju u hotelu Marijan gdje su bili atletske... prvenstvo atletike. Tako je. Atletsko prvenstvo. Tako je. Evropsko atletsko prvenstvo. Tako je. Mi smo bili na osiguranju u civilu kao pripadnici MUP-a, ali pričuvnog sastava. I bili smo na osiguranju hotela Marijan, kao di su bili atletičari i to. I nakon toga sam išao u Zagreb. Iz Zagreba sam, rekao sam već,
da sam bio u Valbandonu i poslije Valbandona vratili smo se ponovo u Zagreb na Pionirac. Sa Pionirca smo krenuli, eto, to je ono prvo vatreno krštenje, što se kaže, Plitvice. Dobro, no prije Plitvica jedan incident, ali većih razmjera, dogodio se i u Pakracu. Tako je. Mi smo krenuli, znači iz Zagreba smo krenuli autobusima, dva autobusa su krenula za Osijek, osiguranje mitinga SDS-a. Znači, srpske stranke. Demokratske stranke, dobro. I u Pakracu smo stali smo tu da bi se malo odmorili, međutim, od tog momenta kad su autobusi stali, na nas je otvorena vatra sa kampanela, znači sa crkve i sa pošte. I mi smo tu, eto, napravili smo što smo napravili i, eto, hvala Bogu, niko nije strada, niko nije ranjen. Svi ti koji su sudjelovali u tom, ajmo reći, ja bi to nazvao atentat ili agresiju, već su uhvaćeni i tako da to... Procesuirani. Tako je. Da, ovo su dani kada se moramo prisjetiti i prve žrtve Domovinskog rata. Na krvavi Uskrs poginuo vaš prijatelj, suborac Josip Jović. Franjo Tuđman je izdao zapovjed da Plitvice moraju biti deblokirane i vratiti se hrvatski stijeg na tomu gdje mu je mjesto, gdje i danas stoji. U tom trenutku Martićeva milicija je kontrolirala Plitvice. Znamo sve kako se to odvilo, što se dogodilo. Kako ste se vi u tu akciju uključili? Gdje ste vi, Ivane, točno bili? Pa mi smo krenuli prvi autobus, znači, kojega je vozio generala Rojs. I to je bilo 48 ljudi. Mi smo bili iza tog autobusa, znači sa kamionima. Mi smo krenuli iz Duge Rese smo krenuli i kad je već dogodilo se to što se dogodilo, kad je otvorena paljba na autobus, mi smo bili iza autobusa i to je bilo nešto nepripremljeno, ne možete vi to, kako bi ja to sad rekao? Niko nije rekao sad ti jade tamo. Nego se je znalo. Išli smo svi srcem. Nažalost, naš prvi poginuli branitelj Josip Jović ima je srce i njega je pogodilo kako ga je pogodilo. Pogodilo ga iz pošte. Ja ne kažem da je on kriv, da je kriv zapovjednik, da je kriv, nije, ne, to je srce, to treba doživjeti, jednostavno to treba doživjeti. Da, jeste li, pričamo o tom domoljublju, o tom srcu, slabom naoružanju, jeste li vi, Ivane, kad ste pristupili u redove ministarstva unutarnjih poslova, znamo i sami, Franjo Tuđman je stvorio našu domovinu Hrvatsku, nezavisnu, jeste li tad mogli i zamisliti kaka nam rat slijedi i sa kakvim ćemo neprijateljima imati posla? Pa nismo mogli zamisliti da će to biti u tim razmjerima, ali smo bili svjesni da nama niko ne može napraviti ništa. S obzirom koliko je to bila jedinstvenost, koliko smo mi sami u sebe vjerovali. Sa nikakvim naoružanjem, u početku, govorim o početcima, sa Thompsonima, sa M48, sa nekim mitraljezima koje su falile sudarne igle, pa je trebalo to sastavljati i sve to skupa. Tako da, sa nikakvom opremom, znači uniforme, mi smo imali sive uniforme. Prve smo dobili 90 maskirne, znači šarene uniforme, dobili smo 91. godine u šesti mjesec. Da, evo, jedna mala digresija. Spomenuli ste Thompsona, aludiran na nešto drugo. Thompson je itekako popularan i onda i danas među hrvatskim narodom i hrvatskim braniteljima. Pa istina, zato što to je bilo naoružanje
puška Thompson i na osnovu toga, eto, i naš dragi prijatelj, moj isto tako, on je to naoružanje nosio i ovim putem ga pozdravljam i želim mu svako dobro, puno zdravlja i sreće. I uvijek je došao među, dobro među hrvatske branitelje? Uvijek. Da, ono na što posebno ste ponosni, Ivane, u nekoliko ste se navrata sreli sa prvim hrvatskim predsjednikom, ocem domovine, doktorom Franjom Tuđmanom, bila je jedna i anegdota, recimo to tako, slavio se čak i rođendan u Zagrebu, bili ste na osiguranju kod ratnog tad zapovjednika ministra Martina Špegelja. Tako je. Mi smo osiguravali zato što je njega bivša vojska, znači JNA, oni su njega trebali procesuirati i mi smo bili na Tuškancu, dvorcu gdje je on bio i mi smo osiguravali taj dvorac. Policija, njihova vojska, znači JNA, svaki dan je prolazila sa kampanjolama i gledala nas i mi smo tu, eto, napravili smo to što smo napravili i jednom prilikom dragom našem prvom predsjedniku, pokojnom Franji Tuđmanu, bio je rođendan i sad, ja sam baš bio na ulazu, dolazi auto, nosi tortu, iza toga dolazi pokojni Tuđman i uz njega dolazi ministar tadašnji unutarnjih poslova Boljkovac. Svi su, to su ljudi, mi smo svi skupa kasnije, ko nije bio na dužnosti, normalna stvar, bili smo svi skupa dole u restoranu i taj rođendan je proteka isto kao da je to, da smo mi njegova djeca. Da, jedna osjetili se jednu bliskost, jednostavnost u tim ljudima. Ajmo mi, Ivane, dalje, da ne bi ispalo da su se samo slavili rođendani, tada je to bilo krvavo, no moramo malo i dati šale u emisiju. Posebno su bili teški tereni i imali ste i jedan bliski susret i sa Ratkom Mladićem, a znamo gdje on dođe da tu trava ne raste. Ako se ne varam, Zadarsko zaleđe, Podgradina, Paljuv, Pridraga, Lišane, Ostrovičke, 91. 92. Tako je. Lišane, Ostrovačke, to je nešto što će uvijek ostati meni u pamćenju. Znači, tu sam, nažalost, eto ja kao zapovjednik voda, tu sam, nažalost, izgubio dva fratar koji je bio Mamić, koji je bio tu u crkvi i jednog pričuvnog policajca, jer su nas oni napali sutra dan nakon susreta sa tadašnjim majorom. On je bio major Mladić. On je došao sa Stojadinom i sa četiri svoja specijalca na naš kontrolni punkt koji je bio izvan Lišana Ostrovački, između Ostrovice i Lišana Ostrovački. I rekao je da šta mi pucamo po nedužnom stanovništvu Ostrovice. Ukoliko nastavite to, sutra ću doći sa tenkovima i srušit ću sve. I tu, eto, sutradan u 11 sati, oni su minobacačima počeli pucati po nama. Eto, dogodilo se to što se dogodilo. Da. A šta reći, ja sam tada, ja sam izvadio pištolj i repetira i moga sam pucat, ali eto, moj zapovjednik tadašnji, rekao je: Bazina, spremi pištolj, ostavi, riješit će se to mirnim putem. I sutra ujutro, da ne bi dužio, sutra ujutro, znači prije napada, helikopter Crvenog križa obilazi i snima sve. Mi to vidimo. Ja govorim zapovjedniku, tamo će skinuti helikopter. Imali smo s čim? Ne. Da, Hrvatska na sve načine pokušava ne uvući se u sukob sa takozvanom jugoslavenskom armijom, no nažalost taj sukob je jednostavno insceniran i on se morao dogoditi. Znamo i sami na čijoj strani i kakvu ulogu imala takozvana jugoslavenska narodna armija. Ivane, vi ste MUP napustili, ako se ne varam, u rujnu 94. Tako godine. Tako je. 94. godine osobni razlozi su bili iz osobnih razloga, ne zbog ljudi s kojima sam radio, nego iz osobnih razloga, obiteljskih, sam napustio MUP i kad sam čuo priču od drugih ljudi,
s kojima sam bio dobar da traže u 115. brigadi, da traže ljude koji znaju nešto o tenku, koji su ciljači, koji znaju odrediti dužinu i sve to skupa. Ja sam se priključio 115. brigadi i eto. Put vas se odveo na jug domovine. Spomenuli smo jednog generala, našeg Martina Špegalja, a na jugu ste imali bliski susret, također slada kojega ćete pamtiti cijeli život i sa zapojnikom južnog bojišta, generalom Jankom Bobetkom. Tako je. Na visokom vrhu, iako to možda neki će smatrati da je to već neka druga stvar, visoki vrh, to je najviša točka na južnom bojištu, odakle se vidi, znači, vidi se Nevesinje, vidi se Stolac, sve je na dlanu. I pokojni Bobetko, general, došao je gore i rekao je: došao sam na vrh svijeta. Hvala vam što ste me primili. I što ste me omogućili. Ali isto tako bi sad, da ne bi sad ispalo da smo mi to napravili, da nije bilo četvrte gardijske brigade i inženjerije koja je omogućila, znači koja je raskrčila teren da se mi tenkom možemo popet gore ovom prilikom. Znači, ne da se hvaljujem, nego da nije bilo njih, ne bi mi mogli. Da, ipak je to gardijska brigada, ali uz dužno poštovanje našim četvrtašima moramo spomenuti i odličnu suradnju i sa prvom gardijskom brigadom Tigrovima. Tako je, i odlična suradnja ne samo sa Tigrovima, nego i sa 114. koja je bila u Popovu polju, koja je nama držala odstupnicu, znači nama tenkistima. Mi smo njima bili zaštita, a oni nama. Da, u tim trenucima, ako se ne varam, na čelu 114. brigade bio je naš pukovnik i jedno vrijeme zapovjednik 9. bojne HOS-a, Marko Skej. Tako je, istina, tako je. I ovom priliku i njega pozdravljam. A mislim da ne bi sad ja sad istica nekoga i ovo i ono. Ja sam rekao, svaki pravi Hrvat koji je sudjelovao jednog dana ili 6 godina, dao je svoj obol domovini. Dao je svoj obol za ovu državu za koju su mi stvorili, na čelu sa prvim hrvatskim predsjednikom Franjom Tuđmanom. Da, evo nas u posljednjih 5-6 minuta. Ivane, ajmo nešto, rekli smo da ćemo i pričati o udruzi hrvatskih ratnih veterana grada Kaštela. Pa eto, malo prije sam spomenuo, opet sam dobio taj mandat na 5 godina i velika mi je čast raditi sa takvim ljudima. Svi ti ljudi koji su članovi udruge, a vi to dobro znate zato što putujete s nama i sami ste prihvaćeni od svih ljudi na način koji ste prihvaćeni, vi to dobro znate. Znači, ne samo da sudjelujemo sa svim udrugama na području Splitsko-dalmatinske županije, nego na području čitave Hrvatske, a posebno sa braniteljskim udrugama iz grada Vukovara. Kad god dođemo u Vukovar, mi smo dobro došli. Da, običan datum izaberete uz tjedan sjećanja na Vukovar i kolonu sjećanja, kad ide se pojedinačno po na osob, ali ono kad cijela udruga ide, kad cijela autobus ide, ono je posebno dirljivo. To su dani kada se sjećamo pogibije našeg Blage Zadar i ove godine smo bili zajedno i ove godine je bilo dostojanstveno i gradonačelnik i Josić i Daniel Rehak i Peđa Mišić. Svi su tu na usluzi, svi su na dispoziciji. Jedno posebno domoljublje, Ivane, ja sam primijetio, se osjeća kada ste u Vukovaru. Pa istina je, zato što mi smo odabrali taj datum obljetnicu pogibije Blage Zadre. Zato što 10. mjesec, onda smo, imate vremena obići sve. Sva stratišta, di se šta dogodilo, položiti vijence, zapaliti svijeće i sve ostalo. Iz drugog razloga smo odabrali taj datum zato što da bi mogao neko biti u Škabrnji. Tako da, znači, kad je obljetnica pada Vukovara, mi smo na obljetnici u Škabrnji.
Da, velika većina u Škabrnji, mada i pojedinci odlaze u kolon sjećanja. Tako je, tako je. Kolona sjećanja, ali neko mora biti u Škabrnji. Onda smo tako, nekako smo to prilagodili da... Podijelili, da. Podijelili, da. Da, ne smijemo zaboraviti jedno veliko priznanje za vaš rad, ali da nije udruge, ne bi bilo jasno ni vas. Ivane, vi ste dobitnik skupne nagrade grada Kaštela prošle godine na samoj dodjeli priznanja za dan grada Kaštela, koji je u prije par dana također proslavljena je dan grada i čestitke jasno i vama i gradonačelniku. Pa eto, bili ste sami prisutni tom, to je veliko priznanje, moram to kazati i zahvaljivam se gradu Kaštelima na tom priznanju, jer kad neko primijeti i cijeni vaš rad, onda je to velika stvar. A naročito kad dobijete nagradu grada, znači da ste ipak neko i nešto ste napravili. Jer mi kao udruga gdje smo god išli, mi nismo predstavljali samo udrugu. Kao udrugu. Nego da, u grad, nastavku jasno piše Kaštela. Hrvatski rat je veterani Kaštela. Nedavno ste u Kaštelu Sućurcu priredili premijerno prikazivanje filma Pipe Majića. Bio je i Peđa Mišić, naš vitez iz grada heroja. Glavu dole, ruke na leđa. Bilo je zaista potresno, dirljivo, ali još jedna lijepa gesta. Pa dobro, s obzirom da smo ja i gospodin Peđa poznajemo se već dugi niz godina, on je zamolio, pita je može li se ta premijera filma, znači prva premijera filma je bila u Zagrebu, a druga je bila u Kaštelu Sućurcu. Da, nedavno je bila i u Splitu, u Časničkom domu, odlično posjećena, svaka čast svima koji su došli. Eto, i čini on to spomenuo, ja sam rekao nema problema, ne ja, nego mi kao udruga, mi ćemo sve napraviti da to napravimo i to se dogodilo. Eto, to je velika stvar za i za nas kao udrugu, a isto tako i za grad Kaštela. Ajmo samo, evo, pri samom smo kraju, Ivane, povodom dana grada, dali ste potporu prije par dana, odigran je nogometni turnir, jedan od organizator bio je vaš dopredsjednik Damir Rajić iz Šljivo, alfa i omega, recimo to tako, čovjek koji je cijeli život bio u svoj jadranaš, i bili su Vukovarci na turniru, doveo je Danijel Rehak, veterane Hrvatskog nogometnog kluba Radnički sa Trpinske ceste, bili su tu dragi prijatelji iz Čaporica, pa onda jedna lijepa povijesna simbioza Dinara Knin, Knin daruje Vukovarce, Vukovarci Knin, vi ste tu, bilo je jako emotivno, bilo je jako lijepo. Pa sigurno, eto, to je poveznica i počela na osnovu naše udruge, znači udruge Hrvatski rat veterana, tako je došlo do prijateljstva klubova Vukovara i NK Jadrana. Eto, ja stvarno zahvaljivan. Napravio sam što sam mogao napraviti, napravio sam malo, ali eto, oni su stvarno, svi gosti koji su bili, znači i Dinara, i Čaporice, i Vukovar, i NK Jadran. Predstavili su grad Kaštela u pravom svjetlu. Znači, hvala im svima, zahvaljujem u ime i svoje udruge, a i u ime nogometnog kluba Jadran, to jest veterana nogometnog kluba Jadran. Evo, Ivane, na samom smo kraju, proteklo je gotovo pola sata. Pred nama su nove jasno bitke, novi izazovi, navodne zakove, recimo to tako. Vjerujem da rata više nekad neće biti, ali Kašteljani su uvijek spremni braniti svoj dom i domovinu. Puno sreće, zdravlja vama, vaše obitelji, Kaštelankama, Kaštelanima, pripadnicima vaše udruge, ali svih kaštelanskih i hrvatskih udruga u cijelosti. Pa eto, ja ću zahvaliti, znači, vama kao voditelju emisije na prvoj crti i čitavoj ekipi TV Jadrana. A isto tako bi se zahvalio gradu Kaštelima, Splitsko-dalmatinskoj županiji i svim sponzorima koji su pridonijeli da udruga Hrvatskih ratnih veterana može raditi ovo što radi. Da, hvala vam lijepo. Hvala vam. Evo, cijenjeni gledatelji, poštovani gledatelji, bio sam u društvu Ivan Bazina. Na kraju jedna čestitka, ona ide njegovim suborcima, našim pripadnicima specijalne jedinice policije BAT Split, koja ovih dana slavi i proslavila je svoju obljetnicu. Jasno,
neka je vječna slava i hvala svim ljudima, momcima, vitezovima koji su dali život na oltar domovine iz te postrojbe. Za kraj pozdrav domovinsko iseljeno Hrvatsko, pozdrav vama dragi pripadnici Hrvatskog vijeća obrane, uvijek i sve za Hrvatsku, a našu jedinu i vječnu Hrvatsku nikome ni zašto, pozdrav obiteljima poginulih hrvatskih vitezova. I na kraju, kao i uvijek, pozdrav vama dragi hrvatski branitelji gdje god bili.